to je važno, nije to nevažno. Ali to nije ključno. Jer dokle god vi imate na vlasti stranku koji je cilj kontrolirati i zarobiti određeni dio sustava, nema te procedure koja će vas spasiti od zarobljavanja. Činjenica da mi imamo dužnosnike u HDZ-u koji se na ovakav način dopisuju sa sucima oko svog slučaja, činjenica da imamo suce u sustavu koji na to pristaju i još uvijek su suci, dakle nema odgovornosti, govori o tome koliko duboko je ta država zarobljena. I zbog toga smo predvidjeli kao jednu od mjera osnivanje stegovnog suda unutar DSV-a, dakle ne samo postupaka, nego baš suda, gdje će vrijediti pravo da kada se sucu pojavi sigurnosna zapreka, pa ne može napredovati zbog toga, pa onda se mora otvoriti pitanje može li ostati u sustavu. Mi smo do sad imali nebrojeno slučajeva gdje neki suci nisu mogli napredovati jer im je SOA našla sigurnosnu zapreku, nisu napredovali na viši sud, ali su ostali u sustavu raditi. Pa kako, dobra je za županijski sud, nije za vrhovni, baš ima malo sigurnosne zapreke jer se druži s kriminalcima, ali za županijski je dobra. Pa mislim, kakva je to logika? Ja? Dakle, te neke stvari se trebaju riješiti, one se mogu riješiti relativno brzo, efekti će trebati vremena, ali mislim, jednostavno, nelogičnosti u sustavu treba maknuti i tražiti, kao što pravosuđe ima autonomiju, ali ima onda i veću odgovornost. I ta odgovornost se mora vidjeti kod svakog suca, pa sve do predsjednika sudova, koji također moraju podnositi odgovornost za način rada na svojim sudovima, pa sve do, naravno, i predsjednika Vrhovnog suda. Izvolite. Gospođo Bečić, pričamo o pravosuđu. Mi se trenutno nalazimo u situaciji koja je poprilično apsurdna. Gospodin Turudić je prisegnuo, znači imamo dva državna odvjetnika, a da ništa ne rade, slobodno mogu reći, kad se sjetimo primjera bivšeg ministra Banožića, da se bilo kome drugome u ovoj sobi dogodilo da je skrivio prometnu nesreću sa smrtnom posljedicom, diže se kaznena prijava. Tak. Mi tu još uvijek nemamo ni kaznene prijave ni ništa. Znači, vi ste rekli autonomno sudstvo. Čini se kao da ga nema. Kao da ga nema, pa mislim, gledajte, to je nevjerojatno. Vi ste vidjeli reakciju u drugom slučaju, ovoj tragediji koja se dogodila u Dalmaciji, dakle gdje je dvoje mladih ljudi poginulo. Osoba koja je skrivila prometnu nesreću je, koliko znam, od mene najavljeno da po izlasku iz bolnice će biti uhapšena i da se pokreće postupak. A za Banožića postupka nema. Pa to vam govorim, znači, nemate, znači mi imamo zakone sve oko toga. Sve imamo propisano, pa sve se zna šta se trebalo napraviti. Ali ja vam kažem da dok je HDZ na vlasti i dok u sustavu imamo ljude koji pristaju na to da politika na taj način utječe, koji se cenzuriraju ili autocenzuriraju, nije meni briga kad si sudac, znaš šta ti je raditi. Ili kad radiš u policiji ili kad radiš u DORH. Dakle, dok imamo takve ljude u sustavu koji se daju od strane HDZ-a na taj način uškopit, da koristim tu riječ, doslovno, jel? Dotle ne možemo imati dobar sustav. I to trebamo porješavati. I to se rješava s jedne strane da se makne HDZ, jer oni imaju tu namjeru, oni imaju taj cilj. Oni to namjerno rade. To je izraz njihove političke namjere. S druge strane, ljude koji na to pristaju unutar pravosuđa, zaista treba pozvati na odgovornost. I ta odgovornost mora ići i do krajnjih mjera. Znači, ne može se više događati da suci rade na ovakav način, s Josipom Rimac kako su radili, i da ne snose za to odgovornost. Mjere koje je nužno napraviti odmah za poboljšanje efikasnosti pravosuđa proizlaze zapravo iz onoga što sudac Dobronić, dakle predsjednik Vrhovnog suda, već godinama, sad već dvije godine, govori u Saboru i u svojim izvješćima. Prva stvar, dakle, želim podcrtati da stalne izmjene zakona ne doprinose pravnoj sigurnosti, niti poboljšavaju učinkovitost rada sudova. Jer je zapravo najveći dio toga upravo na predsjednicima sudova da promijene kao koncepciju i praksu rada na sudovima. Pa ću dati jedan primjer koji namiravamo kao jedan od ključnih koraka odmah traži da se implementira. Trajanje glavne rasprave u parničnim postupcima. To je jedan od ključnih problema. Parnični postupci, znate da nam traju zaista nekad desetljećima. Glavna rasprava
je predviđena kao koncentrirana jedinstvena glavna rasprava prije koje imate pripremna ročišta na kojima se sve treba pripremiti i onda bi se na glavnoj raspravi zapravo slučaj trebao zaključiti. Ja sam neki dan bila svjedok u jednom medijskom slučaju, vrlo jednostavnog predmeta, moram reći, ništa posebno. Bila sam svjedok na prvom ročištu, sljedeće ročište je zakazano za 9. mjesec ove godine. Zašto? Zašto se zakazuju na taj način ročišta? Kod vrlo nekompleksnog predmeta. Dakle, ta praksa je započela negdje u 90-ima i ona je još dan do dana današnjeg opstala. Mi ćemo zaista tražiti da predsjednici sudova zajedno sa, naravno, predsjednikom Vrhovnog suda kao predstavnikom pravosudne vlasti rade na koncentraciji glavne rasprave. Kad počne glavna rasprava, ona traje dok se ne završi. Ja? Dakle, nema ročišta koja se, dakle, razgođuju na 6 mjeseci, na godinu dana i tako dalje. Pa nije čudno da onda slučajevi i vrlo jednostavno traju tako drugo. Druga stvar, mi moramo omogućiti da se sudce nagrađuje i zbog njihove izvrsnosti u radu, a ne samo po logici hijerarhije napredovanja. Naime, ključni sudci su vam oni sudci koji vam rade u izvanparničnim postupcima, ovršnim postupcima, dakle, stečajnim postupcima, zemljišno-knjižnim i tako dalje. Jer tu se odvija onaj glavni dio života i tu je najveći broj predmeta. Oni redovito zapravo ne mogu doći do boljeg položaja, bolje plaće i tako dalje, osim nekakvim hijerarhijskim napredovanjem, dakle, odlaskom na županijski sud i tako dalje. Tu ima ograničen broj mjesta, ne mogu svi. Dakle, moramo omogućiti drugačiji način i sustav i nagrađivanja u smislu plaće unutar tog sustava i da ojačati upravo te donje karike, kojih je najviše i najveći broj sudaca, koji rade ključne postupke i koji moraju biti ključno brzi da bi nam društvo i gospodarstvo funkcioniralo. Bez brzih ovršnih stečajnih postupaka nema dobrog gospodarstva.